Čuo sam da za ovo selo Kolašinu kažu da je najljepše, pa mi nije bilo teško da odem i uvjerim se da li govore istinu. Sjeli smo na bicikla i uputili su u avanturu koja će kasnije se pokazati trajala preko 30 km. Predivni pejzaži pružali su se svakog trenutka i oči su se prosto napile ove ljepote. Dok mi je telefon bio na izdisajima zbog nedostatka memorije. Zatim smo došli u seosko domaćinstvo Klisura gdje smo probali najbolje priganice, sjajan sir, pršutu, kajmak, med, ma jao ljudi, sve je bilo fenomenalno. Nisam bio ni svjestan da smo već u jednom pravcu prešli preko 15 km i uslijedio je povratak nazad, gdje smo na malo češće mjesta zastajali kako bismo snimili sve ove lijepe kadrove i uživali prosto u onome što nam priroda pruža. Inače, u pitanju je selo Lipovo i što se mene tiče, mogu slobodno da potvrdim da ovo zaista jeste najljepše selo u Kolašinu. Ali, moje selo ipak najljepše.